Čapljina je pronašla novu zvijezdu. Od ukupno 8 finalista, pobjednicom ovogodišnjeg natjecanja proglašena je Marija Kiridžija. Ne osjećam ništa. Mislim, onako totalno sam u šoku jer nisam to očekivala. Ovdje sam iz škole iz Dubrovnika odmah letila, tako da sam se išla opustiti prvenstveno jer je pjevanje jedina stvar s kojom se opuštam. To što pobjednica dolazi iz susjedne Hrvatske samo pokazuje kako je za 7 godina postojanja od lokalnog ovo natjecanje postalo i regionalno. Mi smo u jednom pokušaju da preraste u malo veće natjecanje, The Voice of Hercegovina, najvjerojatnije do godine, ali nećemo se zalijetati, nego vidjet ćemo imamo li kapacitet za to i hoćemo imati podršku od šire javnosti za nešto takvo. Podrška je iz godine u godinu sve veća, što se moglo vidjeti iz same posjećenosti. Veliki broj posjetitelja došao je bodriti svoje favorite, a kroz masu se mogla osjetiti samo pozitivna energija. Kada čovjek vidi radosna lica svih ovih koji su često ovdje bili od najmlađih do najstarijih, a šetajući između publike, to se moglo osjetiti, onda i ja imam razloga biti zadovoljan i sretan. Svi se dobro slažu, raspoloženi su uvijek, nikad nije bilo nekih konflikata i na to smo posebno ponosni. Svi su druželjubivi i radna klima nam je odlična. Najviše pažnje privukla je Pinkova zvijezdica Marko Bošnjak. Još jednom je opravdao nadimak Slavu iz Rame. Od publike je pokupio samo ovacije. Hvala svima. Pa nisam baš očekivao, ali eto, drago mi je. I drago mi je da vidim da me toliko ljudi podržava i super. Marko je otkazao put u Francusku sa svojim kolegama zvijezdicama kako bi podržao čapljinske. Za sve njih ima poruku. Pa samo moraju biti ustrajni i samo napredovati, puno se truci i ako se želite baviti ovim, nije sve tako divno kao što izgleda, puno je tu odricanje svega, ali ako se nešto hoće, onda nije teško. Prvo mjesto prema glasovima publike dobila je Valentina Jakiša, a za najbolji scenski nastup nagrađena je Marija Previšić.